Srdačan pozdrav dragi gledatelji i dobrodošli u novu sezonu Linije života. U današnjoj emisiji predstavljamo vam neurolingvističko programiranje ili NLP. Neurolingvističko programiranje je metoda koja nam omogućuje da uz pomoć tehnika i stava koje nudi poboljšamo svoj život, imamo učinkovitiju komunikaciju, promijenimo neželjena ponašanja i emocije i općenito budemo uspješniji u životu. NLP je nastao 70. godina prošlog stoljeća kao rezultat zajedničkog rada i proučavanja Richarda Bandlera i Johna Grindera. Vođeni beskrajnom znatiželjom, njih je zanimalo što je to što uspješne ljude čini uspješnima. Otkrili su da uspješnost slijedi određene obrasce i da ako te obrasce naučimo i primjenjujemo u svom životu i mi možemo biti jednako uspješni. Upravo to je temelj tehnika i metoda koje se godinama širom svijeta uče na NLP treninzima. NLP je studija subjektivnog iskustva. To znači da proučava kako svatko od nas pojedinačno doživljava svijet oko sebe i kako reagira na njega. Budući da se radi o subjektivnim iskustvima, mi smo vam danas neurolingvističko programiranje odlučili predstaviti kroz iskustva polaznika NLP treninga u centru Format-in, koji će vam otkriti kako su se odlučili za trening, što im je trening donio i kako tehnike naučene na treningu primjenjuju u svom svakodnevnom životu. Antea, što vas je motiviralo na NLP edukaciju, kako ste se odlučili krenuti na NLP trening? Pa sasvim slučajno. Naime, firma koju sam radila, to je već ima 5,5 godina, kad sam počela raditi tamo kao pripravnik, onda je bilo normalno da pripravnici idu na NLP trening jer je šefica završila NLP i onda je zaključila da je to najbolji način da se nove ljudi uvedu u posao i ovu cijeli sklop vještina koje NLP nudi. Kako ste vi doživjeli da vas šalje na neku edukaciju? Da li ste znali što je NLP ili vam je to bilo iznenađenje? Čula jesam nešto o NLP-u jer je na faksu imali smo nekakve prezentacije psihoterapijskih i inih tehnika i bilo mi je dosta zanimljivo. Pričali su o rep sistemima i micanju očiju, s obzirom na sve, na sisteme, ali ništa više od toga. Znači, kroz bivše šefice priču i nekakvo upućivanje, a meni je bilo pripravnik edukacija, znači idem na sve što mi se da, tako da nije bilo nikakvog otpora s moje strane. I kako vas se dojmila edukacija? Što ste dobili? Pa dobila sam puno. Dojmila me se tako da sam završila i majstorski, još i coaching. Bila sam više puta demos, tako da me se dojmila edukacija. Ja osobno smatram da u biznis svijetu ne postoji edukacija koja brže utječe na promjenu, a u poslovnom svijetu je to strašno važno, da bude brzo i efikasno. I moje mišljenje da nema nečega što bolje postiže te rezultate. Kako NLP utječe na vaš profesionalni život, odnosno u ulozi menadžera za ljudske resurse, kako NLP koristite u svom svakodnevnom radu? Pa recimo da sam shvatila da najfleksibilnija osoba kontrolira sustav i stalno si to ponavljam. To je jedna od pretpostavki NLP-a. Tako je. Drugim riječima, trudim se ja prilagoditi okolini da bi utjecala. I tu mi NLP strašno puno pomaže u tome da procijenim kako ljudi komuniciraju, zbog čega neke stvari rade na određene načine, što im je važno, da dođem do nekih uzroka problema koje oni ne znaju sami definirati. Znači, sve što mi pomaže da druga strana malo bolje upoznam, vidim zašto neke stvari radi, da vidimo kako to promijeniti. Spomenuli ste da utječete na druge ljude tako da se vi prilagodite njima. To je mnogim ljudima malo čudan koncept. Boje se da će možda izgubiti sebe ili da će morati podilaziti drugima. Kako vi to vidite? Pa sad napitate okolinu, možda ne bi oni rekli da ja to dobro radim, tako da je ovo sad moja subjektivna pretpostavka. Ja ne mislim da ću izgubiti sebe time, ja znam gdje hoću doći. Samo je ovo po meni jedan malo blaži način da dođemo tamo gdje bi ja htjela da budemo. Postoji li neka posebna tehnika ili neki posebni dio NLP-a koji vam možda češće koristite ili vam se najviše sviđa ili vas se najviše dojmio? Ne koristim ga nažalost dovoljno često, ali spretna usta su meni
mislim da to i znate, najdraža tehnika, fasciniraju mogućnost da samo kroz govor učinim promjenu na dubokoj razini. To me jako fascinira. Ne koristim to niti blizu koliko bih htjela. Prebrzo se stvari dešavaju kod nas, previše praktično smo usmjereni da bi imala vremena toliko za rad na tome, ali evo, veselim se nekim budućim edukacijama gdje ću moći to puno više izvježbati i koristiti. Samo da razjasnimo za gledatelje, tehnika spretnih usta budi možda različite asocijacije što točno se misli po tom tehnikom. Pa misli se način slaganja riječi i rečenica, spretan način slaganja riječi i rečenica koji će potaknuti promjenu kod sugovornika, koristeći njihove nekakve riječi, koristeći njihov način razmišljanja, da im pokažemo da postoji drugačija istina od onog koju oni vjeruju. I to sve kroz riječi, zato jesu usta. Jel? Koja bi bila neka glavna, općenita dobrobit koju vam NLP možda općenito u životu donosi? Znači, ne možda samo profesionalno, nego u cijelom životu. Postala sam puno tolerantnija na različitosti. Jer eto, nisam ja uvijek u pravu i to što ja mislim ne mora biti nužno objektivna istina. Tako da to mi je svakako. Znači, baš puno tolerantnija. Što donese i smanjenje stresa i manje živciranja i sve redom što već ide uz tu toleranciju. Ego sam smanjila i stavila sam ga negdje sa strane. Mislim da puno lakše postižem stvari kad moj ego nije netko ko se bori protiv toga. Tolerantnija, ego sa strane, rekli bi ljudi pa kako je to bolje, koje su dobrobiti takvog pristupa za vas? Osim smanjenja stresa, postoji li još nešto? Puno više me ljudi hoće čuti ukoliko se tako ponašam. Čime hoće čuti, već smo na putu nekog zajedničkog dogovora. Manjak tolerancije i nekako pretpostavljam da sam ja u pravu, netko drugi nije, izaziva najčešće ili otpor ili povlačenje. Znači, nemam s čim raditi, komunikacija staje. Ako ja jesam ta koja je tolerantna i koja hoće pristupiti bilo kome otvoreno, neovisno o tome što mislim da je nešto dobro ili loše, onda ljudi hoće razgovarati. A čim hoće razgovarati, onda možemo se i dogovoriti. Hvala vam lijepo na razgovoru i želim vam puno osobnog i profesionalnog uspjeha. Hvala lijepo. Ksenija, recite mi kako ste saznali za NLP i što vas je motiviralo za edukaciju iz NLP-a? Pa, bilo je zapravo zanimljivo, jer se na mom putu, to je jedna načela NLP-a. Ja sam zapravo našla NLP i on je našao mene. Da smo svi mi na neki način povezani. Zato što razmišljala sam o tome da želim određenu prekretnicu, promjenu u kontekstu toga da se poboljša komunikacija i dogodilo se to da sam istraživala na internetu i našla pojam NLP-a koji mi je bio nepoznat. Da bi sljedeći dan u razgovoru na kavi je ono, joj, to ti je super, to moraš probati. Pa sam malo dalje istraživala i zaključila da želim definitivno to probati. Nakon što ste probali, kako je NLP utjecao na vaš život? Široko. Radi se o tome da u kontekstu prije svega čovjek onda shvati od čega se sastoji taj NLP. Ide od nekakvog početka gdje počnemo shvaćati kako drugi funkcioniraju, na koji način počnemo prepoznavati njihovo lice, što se događa s njima, zašto upotrebljavaju neke riječi. Isto tako onda počnemo i sebe upoznavati, vidimo zašto sam neke riječi upotrijebila, što sam zapravo htjela reći, a onda se ide korak dalje, a to je radi se o nekim uvjerenjima, o nekim stavovima koje imamo ili koje drugi imaju. A sve u smislu da poboljšamo neku komunikaciju. U kojem segmentu života vam vidite najveću dobrobit, vam je NLP najviše koristio? U kojem segmentu najviše? Osim što definitivno u mojoj kući je ljepše nego što je bilo do sada, jer se svi skupa bolje razumijemo, sve generacije koje jesu, definitivno i u poslu. Zato što je puno lakša komunikacija. Znači, ja i u trenucima koji su recimo prije bili, promišljala bi duže o njima na način zašto, sad to zašto više ne postoji, odnosno shvaćam da imam neku mogućnost izbora, da nešto drugo stoji iza neke riječi, odnosno da ja sama mogu primijeniti neke druge načine ponašanja. NLP promijenio vaš život toliko da ste zapravo odlučili tu promjenu podijeliti s drugima i raditi radionice koje i drugima omogućuju da prihvati promjenu kao dobrodošlo. Pa kako se to dogodilo i kako vas je NLP potaknuo na to?
Pa to su upravo ovo što sam prije rekla, nekakvi ti slojevi NLP-a. Znači krećemo od onoga što čovjek govori, znamo da su te riječi posljedica nekakvih iskustava, stavova, uvjerenja i onda shvatimo da tu možemo nešto i napraviti, naravno ako želimo. Onda kada još svemu tome dodamo nekakvo iskustvo koje sam ja dosta u životu imala u radu sa ljudima, pa vidimo koliko vremena treba nekome da bi nešto shvatio, jednostavno to se sve objedinilo. A ono što je jako bitno i meni isto puno pomoglo, da samo osvijestim da ja mogu napraviti određenu promjenu na sebi, da to može biti u kraćem vremenu, pa bilo bi šteta to ne podijeliti sa drugima. Dakle, vodite radionice koje se zovu kako? Dajte promjeni priliku. Tako je. Jako lijepi naziv i želim vam puno sreće i u radionicama i u naravno svim drugim dijelovima vašeg života. Hvala. Slavene, kako ste se odlučili za trening NLP-a, što vas je privuklo, što vas je motiviralo da dođete? Prvenstveno zahvaljujem vam na pozivu u ovu cijenjenu emisiju. Što me privuklo? Dakle, prije 2,5 godine, točno će biti sad 2,5 godine, došlo je do promjene radnog mjesta, promjene tvrtke i došlo je do jedne određene profesionalne afirmacije u mom smislu. Međutim, ona je za sobom nosila i neke nove načine u smislu i komunikacije, izvršavanja radnih obaveza i zadataka, jasno. I naravno, sve je to bilo super, sve je to bilo motivirajuće do dolaska na samo radno mjesto, dakle na posao. I to je bio za mene jedan svojevrstan šok, moram priznati. Znači, vi ste zapravo napredovali u poslu, je li tako? Apsolutno, u svim segmentima. I naravno, kad sam došao na posao, ponavljam, to je za mene bio jedan svojevrstan šok. S čime ste se susreli na poslu? Što vam je bio najveći šok? Pa najveći šok je bio to jedno širenje okvira u tom jednom komunikacijskom odnosu sa nadređenima, jer ipak je to izvršavanje nekakvih radnih obaveza na razini nekog menadžmenta. Znači, ako vas dobro razumijem, vi ste zapravo napredovali, postali menadžer, što je zahtijevalo sasvim novo oblik. Posao je bio strogo uokviren, dakle, odnos između određene grupacije ljudi, više je bio naslonjen na tehnički dio posla, a ovo je bilo već malo za mene puno konkretnija stvar. Znači, iz pozicije stručnjaka došli ste na poziciju menadžera koja treba voditi ljude, pretpostavljam. Rukovoditelja, tako je. I u tom nekom smislu, znate, onu situaciju kad dođete na posao i kad prvih tjedan dana molite Boga da ne dobijete ni jedan mail. I to ne iz razloga što vi ne znate što ćete odgovoriti, nego vi ne znate kako ćete to odgovoriti. Na koji način? Jer osjećate nekakav dozu odgovornosti i da li će taj odgovor biti stvarno relevantan za onoga koji to prima. Odlučili ste se na NLP trening. Kako vam je NLP trening pomogao u toj novoj situaciji? S obzirom na situaciju koju sam malo prije ispričao, jednostavno sam smatrao da trebam dosta raditi na sebi da bi stvarno na adekvatan način mogao te zadatke i obavljati. Mnogi ljudi u takvim situacijama zapravo se prepadnu, povuku, izgube motivaciju, neki se čak vrate na staro radno mjesto. Što je vas motiviralo da ipak potražite pomoć i idete dalje? Vjera u samog sebe, a i povjerenje onih koji su me na kraju krajeva doveli, znači rukovodioce kao takovih. Ne? I ja sam jednostavno nisam dvojio ni trenutka, živio sam sa mišlju da si trebam pomoći. I što vam je od onog što ste na NLP treningu naučili najviše u tome pomoglo? Koje su to tehnike, stavovi? Najbitnija stvar, jedna nit vodilja koja me vodila pri ulasku u centar Formatin i ona koja me vodi čitavo ovo vrijeme je ona ključna rečenica, a to je da sam ja puno više od onoga što smatram da jesam. A NLP kao NLP sa svim svojim tehnikama kao takvim omogućuje da sa time mogu živjeti i jednostavno to, znači taj nekakav stav podastrijeti i drugima. U smislu nekakve pomoći, a i naravno na kraju
počeš sam sebe. Jel? Odlično, ali ima neka tehnika NLP-a koja vam je onako posebno draga, koja vam je posebno pomogla ili pamtite zbog bilo čega? Tehnike kao tehnike ne bi posebno izdvajao. Ono što je meni vrlo bitno, to su prezentacijske i komunikacijske vještine. Što smatram da je trebalo biti, gdje je bilo puno prostora za napredak. Što smatram da je trebalo. Kod vas osobno? Kod mene osobno. Međutim, ono što ste vi sami govorili na svim treninzima je da nije bitna tehnika i puko ponavljanje te tehnike i jednostavno kopiranje te tehnike, nego izvlačenje esencije iz tih tehnika i primjenjivati ih u datom trenutku. Što nadam se da radim danas. Znači uzimam ono od trenutka od situacije do situacije i tako. Ja? Odlično. Kad biste sad onako rezimirali općenito što vam je NLP donio u vašem životu, kako je vaš život zbog toga možda bolji? Ono što je najviše donio je, recimo, neprosuđivanje. Neprosuđivanje. Vraćam se na nekakav taj poslovni svijet. Fleksibilnost u odnosu sa nadređenima i sa kolegama. Fokusiranost na onog drugog koji mi nešto govori. Mislim da su to nemjerljive stvari. Ja smatram da nisam bio do tada dovoljno strpljiv, da jednostavno neke stvari su se morale posložiti na onaj kolosijek po kojem možemo voziti. A ja mislim da to upravo sada radim. Ja? Da li vaša okolina primijetila vašu promjenu, odnosno da li imate neku povratnu informaciju? Gledajte, najvjerovatnije je da sam možda ostao u staroj tvrtci i da se desila promjena na taj način, najvjerovatnije bi više uočavali. Međutim, to je bio nekakav prirodni slijed u novoj tvrtci, tako da su me upoznavali sa mojim rastom, pa možda nisu uočavali takve promjene. Ne? A i na kraju krajeva, ako već govorimo o NLP-u, ako hoćemo kompletno banalizirati cijelu priču, sama činjenica da sam ovdje i da razgovaramo bez nekakve posebnih tenzija, mislim što se tiče u nekakvom emotivnom dijelu, jer da smo prije 2 godine i pol, da ste me zamolili za sudjelovanje, mislim da bi našao 100 razliku da se ovdje ne pojavim. Pa hvala vam onda da ste se pojavili i hvala na intervju. Hvala vam. Ana, recite mi, što vas je motiviralo da krenete na edukaciju iz NLP-a? Pa prvenstveno to je znatiželja bila, odnosno prije nekog vremena sam čula od svojih kolegica u firmi u kojoj sam radila jako pozitivne povratne informacije o tome kako je NLP djelovao na njihov profesionalni i osobni rast i razvoj. Iz tog razloga sam odlučila i ja krenuti tim putem. Pa kakvo je vaše iskustvo i treninga i onog što vam je NLP kasnije donio? Pa ja NLP treninge volim opisivati kao jedno vrlo zanimljivo putovanje, gdje se na tom putovanju svaki puta čovjek nešto nauči nešto novo o sebi, odnosno imamo osjećaj kao da svaki puta širimo neke granice svojih potencijala i mogućnosti i na taj način unaprijeđujemo sami sebe. Da li vam je NLP više koristio u osobnom životu, profesionalnom, gdje ga češće primjenjujete? Pa nastojim podjednako često primjenjivati u jednom i u drugom, odnosno mislim kako ja živim vlastitim primjerom da to mogu pokazati u poslu, da je to jedini ispravni način. Dakle, koristim ga i osobno, ali mogu reći čak da više profesionalno s obzirom na područje koje se bavim. Bavite se istraživanjem i poučavanjem tehnika emocionalne inteligencije, pa kako vam NLP u tome pomaže? Pa prvenstveno, dakle, određene tehnike NLP-a mi se savršeno uklapaju u usvajanje određenih vještina emocionalne inteligencije, kao što je primjerice komunikacijskih vještina, na koji način možemo smanjiti, na primjer, tremu kod sportaša, učenja, zatim o različitim tehnikama samomotiviranja, suradnje sa drugim ljudima i sl. Dakle, postoji puno tehnika u NLP-u, to je ono što se meni posebno sviđa i na nama je samo da odaberemo one tehnike koje nam odgovaraju u određenom času. Dosta ste radili sa srednjoškolcima, odnosno tinejdžerskom populacijom koju obično percipiramo kao zahtjevnu. Da li vam je tu NLP bio od koristi? Apsolutno je.
Iako jesu zahtjevni, međutim, tu mi je NLP koristio u tom smislu, dakle, da svi smo mi prošli taj period života i svi smo mi bili takvi. Dakle, ono što definitivno u takvim situacijama kao u mnogim životnim treba biti fleksibilan i definitivno NLP mi je tu pomogao možda na neki način da im se približim samima njima, a i oni kada vide na koji način nešto može funkcionirati na konkretnim primjerima, tada to njima bude jako zanimljivo, ali i korisno. Postoji li neki poseban dio NLP-a, posebna tehnika koji vam je osobito drag ili koji možda češće primjenjujete? Pa evo ja mogu reći osobno da mi je jako draga swish tehnika, zbog toga što, evo, ne znam, baš sam se ta swish tehnika ja jako dobro upoznale i to je nešto što najčešće koristim. Međutim, isto koristim dosta često na koji način u biti smiriti osobu prije nekog važnog nastupa ili, ne znam, utakmice ili slično, s obzirom da dosta radim sa sportašima i u principu s njima znala sam dosta raditi na koji način mogu modelirati izvrsnost, ono što je u biti je NLP u tom sportu u kojem se bave. Sport je jedno zanimljivo područje, vrlo često sportaši koji su fizički dobro pripremljeni, kad na natjecanjima zapnu, ne ostvare svoje najbolje rezultate, budući da radite s njima, da li im u tome pomažete i kako? Pa nastojim im definitivno pomoći u tome upravo zbog toga što različita emocionalna stanja, najčešće to stres, uzrokuje dakle određenu blokadu u toj aktivnosti u kojoj su oni do tog trenutka bili izvrsni i naravno tu koristimo različite tehnike relaksacije, odnosno vizualizacije i slično. Hvala vam, Ana, na intervju i eto, želim vam puno osobnog uspjeha i nadam se da će biti puno ljudi kojima ćete pomoći da razviju svoju emocionalnu inteligenciju. Hvala vama, Gordana. Žana, što vas je privuklo NLP-u? Kako ste se odlučili za edukaciju iz NLP-a? Što vas je motiviralo da dođete na trening? Pa moja motivacija što se tiče treninga i edukacije u stvari je malo duže povijesti jer kako radim u prodaji i u marketingu već sam prošla niz što retoričkih radionica, što prodajnih tehnika i komunikacija, tako da sam, rekla bih, otvorena prema komunikacijskim i raznim vještinama i mislim da čovjek cijeli život nekako treba raditi na sebi i razvijati se i da je to nekakav put da dosegnemo sve više vlastite potencijale. Tako da otprilike prije godinu dana sam tako bila u jednoj situaciji da sam postala voditelj marketinške agencije i ujedno u sve obaveze i sa obitelji i privatno sam se našla možda u škripcu, a imala sam neku spoznaju da sve to mogu savladavati lakše i ugodnije. Samo da mi se trebaju otkriliti i otvoriti neka vrata. U sve svakodnevne obaveze sam trebala biti izuzetno efikasna na poslu, efikasna kao voditelj tima, kao prodajni menadžer i kao nekakav voditelj projekata i marketinški strateg. To sad sve kad se poveže zahtjeva dosta efikasnosti i dosta brzi slalom kroz život. Tako da sam htjela pronaći neku tehniku i neki način kako ću ja to sve lakše i brže, a uspješno i s lakoćom živjeti. I kako vam je edukacija iz NLP-a pomogla u tome? Što ste dobili? Da li ima neki posebni dio iz NLP-a koji posebno koristite u svom radu? Pa na edukaciju iz NLP-a u centar Format In sam u biti putem weba došla i moram priznati da sam se vodila svojom intuicijom. Doista su razlozi bili prvenstveno poslovni, a u biti tijekom cijelog praktičarskog tečaja i poslije majstorskog sam shvatila da mi je donijela i riješila i neke druge segmente života, ali to u biti sve zajedno povezano. Tako da sam, što se tiče komunikacijskih i prezentacijskih vještina, što su meni osobno bili vrlo važne, otkrila putem NLP-a jedan drugi vid. Prije sam to sve skupa sam išla na neke radionice koje su to obrađivale sa sadržajne strane, a ovdje NLP je dao jedan drugi uvod i uvid koji je puno jednostavniji, koji to sve skupa riješi elegantno i na drugi način koji je lakši, a daleko učinkovitiji. Pa kako je NLP općenito utjecao na vaš život? Spomenuli ste različita područja, znači uz poslovni koji je bio izvorna motivacija da utjecao i na druga područja u životu. Pa kako općenito sad doživljavate NLP?
Pa, znatno je unaprijedio moje komunikacijske vještine, lakoću, spontanost, evo pa čak i pred kamerom. Znači, govor i retoričke vještine pred širim auditorijem i u biti je to napravio na nekom nesvjesnom nivou. Ja sam u stvari oduševljena kod NLP-a što kad se savlada tehnika, u biti ja nju živim. Ja više ne radim tehniku, nego to naprosto teče prirodno. Kad vidim neke govornike koji su išli na razne retoričke komunikacijske radionice, nekako ja prepoznajem da on govori iz radionice, a u NLP-u to se naprosto živi, jel? Ne prepoznaje se sad neki tijek aktivnosti, nego je to nešto, neka vjerovanja i strategije i uvjerenja koja mi radimo spontano. A u biti se život treba živjeti spontano, a ne po radionici. Tako je. Spomenuli ste utjecaj NLP-a i na ostale segmente vašeg života. Pretpostavljam da se to odnosi na neki vid privatnog života, pa jel nam možete reći nešto o tome kako je NLP utjecao na taj dio vašeg života? Pa evo recimo što se tiče NLP-a i dosta mi je zanimljiv taj dio što se bavi nekakvom fiziologijom i što na neke male načine i jednostavne načine se možemo uskladiti s drugim ljudima, čak bez puno komunikacijskih vještina i razlaganja i obrazlaganja. Tako recimo sa svojom kćeri sam primijetila i sa članovima obitelji koje tako godinama, koje su vrlo zahtjevne i traži puno vještine i puno savladavanja, znatno kvalitetnije komuniciramo i puno smo harmoničnije. A bavimo se istim temama i dalje život nosi svoje probleme i svoje nove izazove, ali to više nema znak konflikta, nego harmonije i idemo prema istom cilju. I kad sad onako unatrag gledate na edukaciju iz NLP-a, kako općenito ili što biste možda i drugim ljudima mogli reći o tome kako je NLP, što vam donosi i kako ga živite na kraju krajeva svaki dan? Pa rekla bih da u biti svi mi imamo neke izazove i neke područje života gdje se malo teže snalazimo i nismo u svim područjima jednako vješti, ali kako NLP kaže, ako netko to može, svi to mogu. Tako da u biti sa promjenom nekih uvjerenja i strategija koje nosimo sa sobom i zbog čega u nečemu nismo uspješni, kad to razlučimo i kad to riješimo, to područje naprosto prestane postojati kao problem. Tako da se razrješuju sva područja života. Hvala vam lijepo na razgovoru i želim da i dalje uspješno koristite NLP. Hvala i vama i nadam se da će još mnogo osoba tu postići svoj osobni razvoj. Inga, recite mi, kako ste se odlučili za edukaciju iz NLP-a, što vas je privuklo NLP treningu? Pa godinama sam radila kao trener prodaje, gradila prodajne timove i tu uvijek imate zacrtane planove, strategije, ciljeve koje morate ostvariti. Međutim, znamo da se ti ciljevi baš i ne ostvaruju onako kako mi to zamislimo. I tražila sam na internetu kako mogu pomoći svojim ljudima, svojim klijentima, svom timu da prebrode neke osobne dileme, strahove, neke probleme koji su se pojavljivali na putu ostvarivanja cilja i tako istražujući i surfajući internetom sam otkrila neurolingvističko programiranje. Prvi put sam se tad susrela uopće sa tim pojmom, nisam nikad do tada čula Koji vam je bio prvi dojam kad ste to pročitali? Wow, onako intuitivno sam osjetila da je to. Zapravo me privuklo jer su pričali o tome kao studiji koja proučava izvrsnost, ljudsku izvrsnost i točno sam pomislila u tom trenutku, baš je to što mi treba. I onda sam tražila tko to radi kod nas, tako sam došla do vas, Goga, i nisam se prevarila, evo, kliknule smo na prvom uvodnom predavanju i evo, drago mi je da naše prijateljstvo i privatno i poslovno ide i dalje, ne? Vaš se NLP trening dogodio u trenutku kad ste i profesionalno osobno mijenjali karijeru, prelazili u poduzetništvo, čime se i danas bavite, pa kako vam u tome NLP pomaže? Ja sam zapravo uvijek bila poduzetnica, međutim otvarala sam svoju firmu, tako da
moj motiv zbog kojeg sam i krenula na NLP je bio ovaj što sam vam spomenula, dakle kako mogu pomoći drugima. Međutim, na NLP-u je to nekako došlo u drugi plan, a zapravo sam se suočila prvo sama sa sobom. I kroz to sam pomogla prvo sebi, jer naravno da bi mogli pomoći drugima i raditi s drugima moramo znati riješiti sami sa sobom sve te stvari koje nam se i događaju. Tako da mi je NLP jako puno pomogao u mom osobnom razvoju, prvenstveno sam osvijestila neka uvjerenja koja su mi jako štetila. Ja zapravo svjesno uopće nisam naravno toga bila svjesna. Jako mi je puno pomogao u poboljšanju mojih komunikacijskih, prezentacijskih vještina, a pogotovo u međuljudskim odnosima. Dakle, moji odnosi sa drugim ljudima su se nekako naglo poboljšali i popravili, a pogotovo sa mojim kćerima koje su u tinejdžerskoj dobi i jednostavno sam se znala drugačije postaviti, znači bilo mi je potpuno jasan način na koji one primaju informacije iz okoline, kako procesuiraju te informacije, tako da je naš odnos danas savršen i Da li su i kćeri primijetile da je mama drugačija ili je to samo vaš dojam bio? Pa mislim da su i one primijetile, a ono što mi je jako drago, njihovi prijatelji, kad god dođu kod nas, onda vele, joj, kak ti je mama cool. Onda je to kad vam tako tinejdžeri kažu da možete s njima uspostaviti odličnu komunikaciju i da vas oni prihvate, onda je to super. Danas u svom radu najviše se bavite time da i druge ljude savjetujete kako da pokrenu svoj posao, kako da postanu poduzetnici. Pa da li postoji neki poseban segment NLP-a koji vam tu posebno pomaže, neka tehnika koja vam je možda najdraža? Da, u svom centru za poduzetnike Reforma, dakle upravo radim sa poduzetnicima i svima onima koji bi htjeli postati poduzetnici i meni jedna NLP tehnika vrlo draga, Disneyjeva strategija uspjeha, koju sam ugradila u postavljanje ciljeva, izradu plana i strategije, a zapravo svi znamo tko je bio Walt Disney, vrlo uspješan ja ću reći biznismen, poduzetnik, koji je rekao da postoje 3 uloge koje igramo pod navodnicima, dakle uloga sanjara, dakle kad vizualiziramo, ono što je bitno da cijeli posao, poslovni pothvat trebamo postaviti i vidjeti u svom umu prije nego što uopće krenemo u samu realizaciju. Ispričavam se, mnogi to mogu vidjeti, ali nekako ostane u snovima, ne realizira se, pa kako vam tu ta tehnika pomaže da ih dovedete do cilja? Zato što ne im fale one druge 2 uloge, a to je uloga realiste, dakle realista izrađuje planove i strategiju i zadnja uloga je uloga kritičara, dakle koji zapravo iskritizira plan i postavlja pitanje što ako se ovo dogodi, što ako dođe do nekih prepreka, što ako nećemo ima dovoljno novca i tako dalje. Ono što je zanimljivo i što se u praksi zapravo pokazuje, dakle da većina nas prirodno ima razvijeniju jednu od tih uloga, a ove druge 2 ili jedna onako malo, ajmo reći da nedostaje. Mogu iz svog primjera reći, ja sam fenomenalan sanjar i realista, ali kritičar mi je uvijek falio. I kad sam uklopila Disneyevu strategiju u svoje ciljeve i planove, moj poslovni uspjeh je krenuo vrtoglavo uzbrdo. Onako, baš sjajna stvar i tu tehniku prenosim svojim klijentima i učim ih da kod planiranja uvrste i Disneyevu strategiju uspjeha. Kako vaši klijenti reagiraju na tehniku i da li oni postižu uspjeh? Oduševljeni su s tehnikom, jer ja to onako zapakiram u jednu prekrasnu priču o Walt Disneyu, o njegovom stvaralaštvu i radu, tako da su prvo fascinirani zapravo sa njegovim načinom rada i onda naravno poznavajući rad Walt Disneya, vrlo rado to uklope u svoje planove i ciljeve i oduševljeni su rezultatima jer zaista funkcionira. Evo ja vam želim još puno zadovoljnih klijenata i vama puno osobnog uspjeha i hvala na razgovoru. Hvala vama, Goga, što ste me pozvali.
Jelena, recite mi što vas je motiviralo da dođete na edukaciju iz NLP-a i koje dobrobiti ste zapravo dobili treningom NLP-a? Na trening me sam privukla zapravo prijateljica, odnosno njezina iskustva s NLP-a koja je bila oduševljena, ali uglavnom je to koristila za osobni razvoj, privatno više, ali zapravo i govorila i o tome kako ona to može koristiti na poslu, riječ je o mediju, dakle radu u medijima i to je bilo jako sve zanimljivo, međutim mene je zanimalo ne samo taj dio, nego i s obzirom na moj profesionalni razvoj, a to je rad na fakultetu i također rad u medijima kao govorni trener. Privuklo me zapravo jedno i drugo, ali bih rekla da podjednako i taj privatni dio i poslovni je zaživio kroz NLP. Pa kad sad razmišljate unatrag, što vam je, koji segment NLP-a vam je možda najviše u poslovnom ovom dijelu pomogao? Radite kao fonetičarka, profesorica, dakle različite poslove obavljate, dakle kako su znanje, vještine NLP-a, kako vam pomažu u vašem poslu prije svega? Pa budući da moj posao već jest u izvjesnom smislu komunikacija i retorika je recimo područje kojim se također bavim, onda me zanimalo što se to recimo može u retorici, primjerice u retoričkoj shemi, primijeniti iz NLP-a pa da se može polaznicima, studentima pomoći da oni osvijeste nekako ta svoja retorička znanja i da im se pomogne da oni budu opušteniji pri govoru. Znači da to ne bude samo uspostaviti odnos s publikom tako da ćete im nekako stvoriti naklonost, nego da im doista kažete na koji način oni mogu tu naklonost stvoriti, na koji način se mogu riješiti strahe i treme, a da to nisu neke vježbe koje su, moram priznati, što se ovog retoričkog dijela tiče, prilično banalne, nego da doista oni iz sebe, iz svog mira krenu i govore i da, recimo, izvrsna mi je vježba uvijek kod takvih treninga govornih krug izvrsnosti. To je jedna od tehnika NLP-a koju bih voljela. Da li ste tu tehniku isprobali sa svojim studentima ili nekim drugim ljudima s kojima ste možda radili, kakvi su vam rezultati? Rezultati su odlični, baš konkretno za tehniku kruga izvrsnosti, jer je tehnika doista vrlo jednostavna. Primjenjivala sam ju u radu s menadžerima, s nekim govornicima, nisam sa studentima, iako bi se i s njima to itekako dalo vježbati. Ali ovo je bilo zanimljivo iskustvo jer su ljudi, bez obzira što ta tehnika možda malo pomiče granice i čovjek bi imao osjećaj da neće odmah reagirati baš dobro na nju, odlično reagiraju. Dakle, vrlo brzo shvaćaju bit tehnike i vrlo brzo osjećaju dobrobit te tehnike. Zanimljivo je, spomenuli ste da tehnikom kad radite s ljudima malo širite iskustva. Vrlo često vlada mišljenje NLP-u da je on malo čudan, neobičan, ljudi čak zaziru od njega, pa kako ga vi doživljavate i kako doživljavaju ljudi koji nemaju edukaciju iz NLP-a kad s njima koristite ovu tehniku? Pa zapravo su te tehnike, ova konkretno tehnika evo, iz ovog iskustva, tako jednostavne i tako ljudi imaju osjećaj kao da su je već radili, kao da su se već igrali te igre. I onda im ta igra se čini kao nešto, pa dobro, to ćemo sad napraviti pa ćemo vidjeti hoće li to zapravo nama koristiti. I obično se dogodi, odnosno uvijek se dogodi da ima koristi od toga. Nekako, ako im predočite to kroz igru, čak i to što je čudno, što se naziva čudnim jer je pristup malo drukčiji, jer su ljudi navikli da se radi po nekim shemama i slično, ovo razbije malo tu shemu i ako dobijete taj prvi osjećaj, a to se naravno dobiva i tako što ćete uspostaviti kontakt s osobom, što je isto jedna od tehnike NLP-a, odmah kreće ta vještina i odmah oni zapravo počinju vidjeti rezultate te igre, odnosno vježbe. U NLP-u se dosta pažnje posvećuje upravo tom uspostavljanju kontakta, usklađivanju sa sugovornikom, neverbalnoj komunikaciji. Budući da je to i vama profesionalno blisko, kako vi to doživljavate? Pa to je jedno doista golemo područje, ovisi o tome koliko sugovornika imate, dakle doista se može primjenjivati od ovog vašeg i mog kontakta do široke publike, do ljudi kad imaju 200 ljudi ispred sebe, ne znaju što bi s pogledom, ne znaju što bi s tijelom
kako svladati tremu, dakle to su sve problemi na koje nailaze. Kako uopće uspostaviti sa svim tim ljudima kontakt i što raditi. Dakle, tu se sad ne može dati jedan kratki odgovor, ali doista u treningu se vrlo lako postiže to da budu fokusirani na ono što govore i da dobiju taj odnos s publikom. Toliko potrebno. Odlično. Govorili ste i o svojoj osobnoj dobrobiti, znači ne samo profesionalnoj, nego i osobnoj. Kako u svom općenito privatnom životu ili drugim dijelovima života prepoznajete utjecaj NLP-a? Pa prepoznam naravno u obitelji. Imam 4-godišnjeg sina s kojim se isto može vježbati i što se može. Ali inače i na osobnoj, dakle, razini doista na unutarnjem nekakvom miru. Meni se čini da je NLP doista igra i da je kroz njega na taj način se puno može proširiti svojih granica. Kako je meni kroz taj neki dio najotvoreniji, nekako najprijemčljiviji za mene, onda mislim da je tu stvarno igra u životu još ljepša uz njega i uz tehnike koje pruža. Ono što je meni fascinantno, ponovit ću, da je to prepoznavanje. Znači, kad se dobije neka tehnika u NLP-u, da imate osjećaj kao da ste već zapravo znali ili ste imali naznaku da bi to moglo funkcionirati, ali niste baš je primjenjivali na taj način, odnosno produbite tu igru i sve funkcionira. NLP ponekad ljudi doživljavaju kao jako tehnički, kao da se sve radi samo u tehnikama, pa je vrlo često proglašavan hladnim, beživotnim, a vi ga sad opisujete kao igru. Pa kako ste ga vi doživjeli? Dakle, u NLP-u postoje tehnika, ali vi opisujete kao igru, kakav je to doživljaj zapravo bio za vas? Tu je zapravo vama kompliment kao trenerici, moram ga reći, zato što sam prije čitala knjigu o NLP-u i bila sam na jednom uvodnom predavanju koje me nije prije dugo godina, koje me nije fasciniralo i koje me nije dovelo do treninga. Dakle, mislim da je tu velika odgovornost i na izboru samoga trenera. A što se tiče pravila i strogoće NLP-a, tu toga ima, ali kao i u tenisu ili ne znam, i u retorici treba naučiti prvo retoričku shemu da bi čovjek mogao onda zaigrati opuštenije. Treba naučiti pravila tenisa da bi mogao poslije igrati backhand, forehand, što već. Tako i ovdje. Trebamo naučiti pravila čovječe ne ljuti se da bismo mogli igrati, jel tako? I pobijediti. Da. Hvala vam lijepo na ovom intervju i eto, želim vam puno osobnog uspjeha u daljem radu. Goran, recite mi kako ste vi došli do NLP-a i kako ste se odlučili za NLP trening? Pa za NLP trening sam se u principu odlučio jer sam došao iz informatičkog svijeta gdje je u principu sve u kompjuterima i cijelo vrijeme se radi sam sa sobom. I onda kad sam u principu izlazio van i kad sam išao s ekipom i to, onda sam shvatio da jednostavno da mi fali komunikacija. Da jednostavno izlazim van i ne razumijem uopće zabavljeno. Cijeli dan ste s kompjuterima pa onda kao da zaboravite komunicirati. Da, s ljudima. S ljudima i prezentirati sebe i, na primjer, dosta je bilo problema u tome da prezentiram drugim klijentima svojima ono što sam napravio i način uopće na koji radim. Jer kad dođemo iz moje sfere gdje je sve u nekim stručnim terminima, u drugo gdje klijent hoće nešto svoje vizualno napraviti ili program ili web dizajn, onda tu dolazi do raskoraka u komunikaciji, u samoj terminologiji i uopće što ja želim i što mogu napraviti, ono što stvarno klijent želi. Osim komunikacije sa klijentima, rekli ste da vam je tu NLP puno pomogao, vi ste bili vrlo uspješan sportaš, još se uvijek bavite sportom, pa kako je NLP utjecao na taj sportski dio? Pa NLP-om sam se počeo baviti tamo kad sam završio sa hrvanjem, počeo sam se baviti kickboksom, znači jedan potpuno novi sport i totalno drugačiji. I tu mi je jako puno pomogao jer mogu sam puno brže integrirati vještine koje sam naučio, a mogu sam puno brže samo učiti te tehnike i bilo mi jednostavno jednostavnije. Mogu sam modelirati druge ljude, na koji način oni treniraju, na koji način izvode udarce, na koji način uopće doživljavaju sam trening ili sam aspekt borbe i od nekih godinu dana napredovao sam puno više nego ljudi koji treniraju tipa 10 godina. Tako da s te strane mi je jako puno pomoglo.
Jedan dio sportske karijere ste ostavili iza sebe zbog ozljede koja se dogodila. Boreći se s tom ozljedom, da li vam je NLP i u tom segmentu pomogao? Definitivno. Povrijedio sam rame, strgao sam desno rame na pripremama za svjetsko zaharovanje i od onda je u principu meni je tad svijet bio stao. Ja nisam više znao uopće kud dalje, što se događa, jer kad trenirate od prvog razreda osnovne škole ili još ranije, onda jednostavno kad taj dio prestane, onda više ne znam kud dalje, što dalje. Doktori su mi rekli u principu koliko sam uništio rame da treba ići umjetno rame i to je bio za mene jedan ogroman šok, što znači da je jedan dio mog života praktički nestao. I onda sam se morao suočiti s time, ok, to je to sad, da vidimo što možemo napraviti s time. Rekli ste da se sad bavite kickboksingom, dakle rame nije umjetno, nastavili ste, kako je došlo do toga? Do toga je došlo da sam počeo koristiti neke tehnike iz NLP-a samog, koji mi je promijenio kompletan moj život i način na koji uopće gledam na sve to. Upoznao sam svoje tijelo i naučio sam slušati sebe. Koristio sam dosta tehnike jer, kao što sam rekao, kad sam strgao rame, to je bila jedna velika trauma za mene. I prvo sam to morao riješiti da vidim što s time, da se rame samo oslobodi uopće s tog aspekta, jer ja sam na njega gledao kao neko bolesno rame i kao nešto što nije dio mene. A da kasnije, kad sam porješavao dosta problema, to rame je sasvim vratilo natrag funkciju. Danas najnormalnije treniram kickboks i doktori su jednostavno zapanjeni onim napretkom i sad to se obično prepisuje nečem desetom. Dakle, doživjeli ste velike promjene, dio tih promjena ste odlučili podijeliti s drugima i sami se sad bavite coachingom. Kako vam NLP u tome pomaže? Pa da, počeo sam se baviti coachingom zato da pomognem ljudima jer sam i sam prolazio, znam koliko je teško u komunikaciji, u samoj prezentaciji, koliko je teško ako nešto ne ide. Ili ako se ne znamo prezentirati, znamo, imamo sve u glavi i imamo ono što želimo, imamo svoje ciljeve koje želimo ostvariti u životu, nebitno to sad bilo u privatnom ili u poslovnom dijelu, a jednostavno ih ne uspijemo ostvariti. I vrlo dobro znam što to znači i znam kad stane jedan dio svijeta i kad treba negdje drugdje nastaviti i to je ono što sad mi je veliki gušt raditi baš s ljudima i to ono gdje mi je NLP strahovito pomogao. Da mogu s ljudima sad podijeliti to sve, da njih mogu naučiti te stvari i da jednostavno mogu pomoći ljudima da napreduju u svom životu. Ja vam želim puno uspjeha u tome i u svim drugim ciljevima i hvala vam na razgovor. Hvala vama. Vjerujemo da smo vam kroz iskustva polaznika iz centra Formatin uspjeli predstaviti neurolingvističko programiranje, njegove prednosti i korist koju možete imati u svom životu. Do sljedećeg susreta u emisiji Linija života, srdačan pozdrav!